Mislite, izvrste, dakle, zlonamjerno, pokvareno izvrtanje, ono što sam rekao, sigurno da je bilo. Dakle, ja ne mogu, nažalost, biti prijatelj sa svakim. Ako se s nekim, a to je prije svega unitaristička klika iz Sarajeva, unitaristička, bosansko-unitaristička, koja se prodaje za nekakve velike civilnjake i dobroljube, ako treba s njima biti u sukobu, ja ću biti u sukobu. To znači da se ne mogu razdragano šetati po baš čarši, ali preživjet ću bez toga. Dodik ih provocira, zato što mu gaze po prstima cijelo vrijeme. Dakle, razumijem to ponašanje, ne potičem ga, svakako mu kažem da se skoliraj. Realno, šta može Dodik? Ništa. Dakle, nema dvije duge cijevi čovjek. To je dobra stvar u svemu ovome. Dakle, on ih provocira, ali ima posla s ljudima koji su profesionalni lažovi i kojima u stvari ništa nije sveto. Dakle, koji bi pokrali jednu cijelu političku zajednicu, a to su bosansko-hercegovački Hrvati, to tako neće ići. Dakle, danas je ovdje trebao biti vojni izaslanik Bosne i Hercegovine. Dakle, pobjegao je. Ne bi ja to inače primijetio. Ja ne znam kako se gospodin zove, ali me zanima kome on odgovara. Sarajevu, drugom Sarajevu, trećem Sarajevu, Banja Luci ili Mostaru. Dakle, to pokazuje da država ne funkcionira. Nema ništa osobno s tim, nije me to povrijedilo. Ali, hoću vam reći, to sigurno nije napravio po nalogu Dodika ili Čovića. Dakle, mislim dakle, da je to, da je odnos onih koji to trenutno mogu, a to je unitaristička klika iz Sarajeva. Jer unitarizam ove vrste razara Bosnu i Hercegovinu. Bosna i Hercegovina bez Hrvata ne postoji. Najmanji su, međutim, upravo su oni taj supstrat, taj jezičac ili jezičina na vagi koji opstanak Bosne i Hercegovine, za koji se zalažem i ne dovodim u pitanje već 20 godina, čini sigurnim i predvidivim. I ako mi nakon svega toga, dakle, šačica ono unitarističkih bukača, popravljača, moralnih kamatara, ne voli, super. Ponosim se na to. Nije on pogriješio što je otišao u Sarajevo, on nije pogriješio u tome, zašto ne? Međutim, on je pogriješio u tome što svjesno i namjerno nije iskoristio instrument koji Hrvatskoj državi stoji na raspolaganju u Briselu, a to je blokada. Blokada je jedne bezobrazne deklaracije, odnosno zaključaka, koji su doneseni protivno hrvatskim početnim pozicijama, a kad to kažem, ja ne mislim da sve ono što Hrvatska predloži mora biti usvojeno, ali vrlo rijetko je Hrvatska za nešto zainteresirana u Briselu. Vrlo rijetko. To je ovaj slučaj. To nije svaki dan. To praktički nije nikada. I onda se pokoriš mišljenju jedne Nizozemske države koja bi se trebala maknuti 100 km dalje kad je u pitanju Bosne i Hercegovine. I kukavelj od njezine vojske koji onim koljačima dopustio da pobiju tamo 6000 ljudi. I tome se naš ministar, odnosno Plenković, ne usudi suprotstaviti. Ja vam kažem, za to ne treba nikakva hrabrost. Dakle, to nije stvar hrabrosti. Ovdje se očito radi o nekoj kalkulaciji. I sad me pitate je li to u interesu Hrvata i Bosne i Hercegovine? Ne, u interesu da ih se iseli iz Bosne i Hercegovine, mogu tako odgovoriti. Ili da možda ostanu tamo, kao što su cijelu povijest, i da to protumačimo kao nešto što je u interesu Hrvatske države. Splita, Dubrovnika, Imotskoga, Sinja, Knina. Ako nekom to nije jasno, onda taj po meni ne razumije ništa, a onaj kome je to jasno, a djeluje drugčije, radi protiv hrvatskih interesa. Premijer je li javio da će razgovarati? Dakle, to je kao kad imate onu zračnu kočnicu u vlaku. Dakle, budala će je povlačiti tamo i za to biti kažnjen. Ali kad je stvarno opasnost, ako je ne povučeš, vlak ide u provalu. E, to je sada, dakle, praktički na simboličkoj razini napravila hrvatska vlada, odnosno Plenković osobno, jer budimo realni, znamo dobro, dakle, Grlić nema nikakvu autonomiju.